Dobrodošli u još jedan video na kanalu Auslander. Danas jedan kratak video o auto osiguranjima u Njemačkoj. Govorit ću o tome na koji način sve možete osigurati automobil u Njemačkoj, koje vrste osiguranja, koje vrste plaćanja možete koristiti i što je za vas zapravo najbolje. Ako ste niste pretplatili na kanal, kliknite na subscribe i podržite rad kanala. Hvala svima koji su to već napravili. U Njemačkoj postoji nekoliko načina da osigurate vašeg limenog ljubimca. Kod osiguranja možete birati tri načina osiguranja. Haftpflicht, Teilkasko i kasko. Kasko osiguranje, dobrovoljno osiguranje od štete na vlastitom automobilu. Imate Vollkasko i Teilkasko osiguranje. Vollkasko plaća štetu nastalu od strane samog vlasnika. A Teilkasko osiguranje pokriva troškove ako je vaš automobil ukraden, oštećen ili uništen vanjskim utjecajima. Osiguranje automobila obavezno je u Njemačkoj i kod registracije se mora priložiti potvrda o posjedovanju osiguranja za vozilo koje želite registrirati. Haftpflicht je najjednostavniji i najjeftiniji oblik osiguranja za motorna vozila i pokriva štetu koju nanesete drugim sudionicima u prometu i time vas štiti od visokih zahtjeva za naknadu štete od druge strane u nesreći. Teilkasko osiguranje će preuzeti naknadu štete kod sljedećih primjera. Glodavac vam pregrize kabel na vašem automobilu, krovna lavina vam ošteti automobil, provaljeno vam je automobil i ukradeni su dijelovi automobila, vjetrobransko staklo vašeg automobila oštećeno je kamenom, vaš automobil je pretrpio štetu zbog sudara sa divljom svinjom ili jelenom, vaš automobil oštećen je uslijed oluje, tuče ili poplave, i vaš automobil se zapalio i izgorio djelomično ili skroz. Vollkasko osiguranje preuzima naknadu štete kada ste sami prouzročili štetu. Sljedeći primjeri koje ću navesti su neki od slučajeva kod kojega Vollkasko plaća. Recimo, na izlazu sa parkirnog mjesta udarite iza sebe u stup i oštetite automobil. Morate iznenada zakočiti i izazovete lančani sudar. Propustite znak prvenstva i sudarite se s drugim vozilom. Ili vam nepoznate osobe namjerno oštećuju vozilo. Koje osiguranje je najbolje za vas ovisi o tome koji automobil posjedujete. Znači, primarno ovdje mislim na starost vozila. Opće je pravilo da se Vollkasko osiguranje za nova vozila isplati 3 do 5 godina. Međutim, pri odaberu između Vollkasko i Teilkasko osiguranje, vaš individualni popust koji posjedujete i vrsta klase automobila su odlučujući. Uz izuzetno povoljne uvjete, Vollkasko osiguranje može biti jeftinije od Teilkasko osiguranja, stoga vrijedi pažljivije pogledati i usporediti ponude. Napomenuo bih da u Njemačkoj 80% vlasnika automobila ima kasko osiguranje. Ako je vaš automobil vrlo star i nema značajnu vrijednost preprodaje, tada biste trebali razmisliti o tome da uzmete Teilkasko osiguranje. Budući da se u slučaju oštećenja obično zamjenjuje samo trenutna vrijednost. Za sve ostale vlasnike barem djelomično pokriće u osnovi je dio standardnog programa osiguranja. Bez Haftpflicht osiguranja za motorna vozila, niti jedno motorno vozilo ne smije biti na cesti u Njemačkoj. Nakon nesreće, plaća se za osobne ozljede, imovinsku štetu i financijski gubitak koji ste prouzročili vi kao osiguratelj ili vozač. Haftpflicht osiguranje za motorna vozila pokriva između ostalog troškove popravka i amortizacije vozila ili zamjensku vrijednost u slučaju potpunog gubitka. Zakonska minimalna pokrivenost iznosi 7,5 milijuna eura po ozlijeđenoj osobi, 1,2 milijuna eura za imovinsku štetu, 50 tisuća eura za financijski gubitak. Međutim, stvarni iznosi za police često su mnogo veći i razlikuju se od osiguranja do osiguranja. Sigurno se pitate kako se zapravo izračunava visina osiguranja i o čemu ona ovisi. Bez obzira koje je osiguranje, ono ovisi o vozaču, o vozilu i o mjestu stanovanja. E sada, kod vozača se gleda da kroz svoju vozačku karijeru ima što manje prometnih nezgoda, naravno. Ako duže vrijeme niste imali prometnu nesreću u kojoj ste krivi, raste vam i postotak popusta kod osiguravajućih društava. Za osiguravajuće kuće je interesantan podatak koliko će osoba voziti auto i da li su te osobe mlađe od 25 godina. Kod kasko osiguranja, veći takozvani udio koji vi sami plaćate bi smanjio cjelokupni iznos godišnjeg osiguranja.
Evo jedan primjer, sklopite telkarsko osiguranje sa vašim udjelom od 150 eura. Imate štetu na auto od 2800 eura, vi plaćate tada samo tih 150 eura udjela. Nadam se da vam je ovo jasno. Kod vozila se gleda koja se vozila često kradu i koja su vozila često involvirana u prometne nezgode. Iz tih podataka su vozila kvalificirana u određene klase. U što više klasi se vaše vozilo nalazi, to ćete više platiti osiguranje za vaše vozilo. Mjesto stanovanja također utječe na visinu osiguranja. Krađe, nevrijeme i nesreće sa divljim životinjama također se uzimaju u obzir. I ako živite u području gdje su ovakve vrste šteta česte, i osiguranje će biti skuplje. Napomenuo bih da ćete kod svih osiguranja, ukoliko plaćate cijeli iznos, proći najjeftiniji. Možete plaćati i mjesečno, tromjesečno, polugodišnje, ali će cjelokupni iznos nerijetko biti i veći od 200 eura nego da platite gotovinu. Još bih napomenuo da kod sitnih nesreća gdje nema ozlijeđenih i veće štete, ne zovite policiju, nego ispunite europsko izvješće i razmijenite podatke. Poslikajte vozila na licu mjesta. Ukoliko pozovete policiju, dobit ćete kaznu od 35 eura, znači oba sudionika. Jer oni tu ne mogu ništa, to se smatra ometanjem javnog reda i mira. Ukoliko imate nesreću u kojoj niste krivi, ili ako imate fol kasku i da jeste krivi, obavezno si uzmite gut ahtera ili procjenitelja. Ovdje procjenitelji imaju svoje odvjetnike i sve rješavaju jako brzo, a da pritom ne morate sami platiti ništa, jer se oni naplate od osiguranja. Kod sklapanja osiguranja nipošto ne uzimajte osiguranje kojima ste vezani za bilo koju radionu. Ta osiguranja jesu jeftinija, 200 do 300 eura možda. Ali ukoliko recimo polupate prednji branik vašeg automobila, za tu štetu nerijetko možete dobiti 2 do 3000 eura, a isti taj branik možete kupiti za 3 puta manje i ostatak novca zadržati za sebe. Na taj način možete uvijek nešto novca zaraditi. Popuste koje ste ostvarili u svojim matičnim zemljama možete prenijeti ovdje, samo morate izvaditi potvrdu u vašim osiguranjima. To bi bilo to što se tiče auto osiguranja u Njemačkoj. Nadam se da sam vam bar malo pomogao ovim videom i da vam neće tako često trebati usluge auto osiguranja. Sretno svima i vidimo se u idućem klipu. Pozdravlja vas Ausländer!